Bilo je prekrasno ljeto. Sunce je sjalo, a polja su bila zlatna i bujna. U blizini jednog starog seoskog imanja, među zelenim trstikama pored jezera, skrilo se pačje gnijezdo. Majka patka sjedila je na jajima, strpljivo ih grijući danima. Jedno po jedno jaja su počela pucati, a iz njih su izlazila mala žuta pačad, veselo se gegajući. Majka ih je pažljivo promatrala, ali jedno jaje, najveće među njima, još uvijek se nije izleglo. Čekala je i čekala. Napokon, nakon dužeg vremena, jaje je puklo i iz njega se izleglo pače. No, ono nije bilo kao ostala. Bilo je veliko, sivo i neugledno. Kako je ružno, pomislila je patka, ali ipak ga je prihvatila. Međutim, čim su izašli iz gnijezda, druga pačad i životinje s farme su primijetili razliku. Kako je čudno i ružno, smijali su se pilići. Čak su i patke iz dvorišta zadirkivale maleno pače. Ne želimo te ovdje, govorile su mu. Njegova braća i sestre nisu bila ništa bolja. Često su ga gurali i zadirkivali. Čak mu je i vlastita majka rekla, voljela bih da te nema. Tužno i usamljeno, ružno pače je jednog dana odlučilo pobjeći. Lutalo je kroz polja i šume, ne znajući kuda ide. Naišlo je na veliko jezero gdje su plivale divlje patke. Možeš ostati s nama, ali nemoj se zaljubljivati u neku našu patku, rekle su mu. Pače je ostalo neko vrijeme, ali nije osjećalo da pripada tamo. Uskoro su došli lovci sa svojim psima. Buka pušaka ispunila je močvaru, ptice su panično letjele, a pače se sakrilo u trsku, drhteći od straha. Kada je opasnost prošla, nastavilo je svoj put. Naišlo je na trošnu kućicu u kojoj je živjela starica sa svojom kokoši i mačkom. Možda će me ovdje prihvatiti, pomislilo je, ali kokoš ga je prezirala jer nije moglo nositi jaja, a mačak ga je gledao s podsmjehom. Šta uopšte znaš raditi? Pitala je kokoš. Ja samo znam plivati, odgovorilo je pače. Kakva glupost, to nikome ne treba, rekla je kokoš. Osjećajući se još tužnije, ružno pače je ponovo krenulo na put. Dani su postajali hladniji, a kada je došla jesen, lišće je opalo i vjetar je bio sve jači. Jednog dana ugledalo je prekrasne ptice, dugih, elegantnih vratova kako lete nebom. Nikada prije nije vidjelo tako veličanstvena bića. To su bili labudovi. Oh, da mogu biti poput njih, uzdahnulo je. Ali znalo je da je previše ružno da bi ikada moglo biti među njima. Zima je bila teška, jezero je polako leđavalo, a pače se borilo da pronađe hranu i sklonište. Jednog dana, gotovo smrznuto, palo je u snijeg. Srećom, naišao je seljak koji ga je uzeo i odnio kući. Ugrijao ga je pored ognjišta, nahranio i brinuo o njemu. Ali kada su ga seljakova djeca počela dirati, pače se uplašilo i pobjeglo. Konačno je stiglo proljeće. Sunce je ponovo grijalo zemlju, a led na jezeru se otopio. Ružno pače je osjetilo neodoljivu želju da raširi krila. Kada je to učinilo, osjetilo je nešto nevjerovatno, moglo je letjeti. Letjelo je prema velikom jezeru, gdje su se odmarali labudovi. Kada ih je ugledalo, osjetilo je divljenje, ali i tugu. Bilo je sigurno da će ga oni odbaciti kao i svi drugi. Sa strahom je prišlo vodi i pogledalo svoj odraz, ali umjesto nespretnog, ružnog stvorenja ugledalo je predivnog labuda. Njegovo sivo perje zamijenilo je snježno bijelo, a njegovo tijelo bilo je vitko i elegantno. U tom trenutku shvatilo je istinu. Cijelo vrijeme nije bilo ružno pače, već labud. Drugi labudovi su mu prišli, sagnuli glave i pozdravili ga. Ljudi na obali su uzviknuli. Pogledajte tog predivnog labuda. Ružno pače više nije bilo ružno. Sada je bilo najljepše stvorenje na jezeru. A nakon toliko suza i bola, konačno je pronašlo svoje mjesto i sreću.